Ovo je čekaonica Kijevske klinike, biotekom i ona je prepuna. Oko 30 žena čeka na pregled kod ginekologa. Sve su trudne, ali to nisu njihova djeca, već surogat majke koje rađaju djecu za neplodne parove. Biotekom u Kijevu. To je najveća tvrtka za pomoć u ljudskoj reprodukciji u Ukrajini. Albert Točilovski je vlasnik tvrtke, pouzdan poslovni čovjek. Njegovo carstvo rađanja uključuje klinike, agencije i laboratorije. Surogatne majke i roditelji smještaju se u vlastite hotele i apartmane klinike. Mnogi pacijenti nam šalju smrznutu spermu jer ne mogu doći osobno. Na primjer, kineski pacijenti, parovi iz Argentine ili Brazila nam šalju svoju spermu, a zatim nastavljamo program bez njih, oplodimo jajašce. Ako je potrebno, donirano i stvaramo embrij. U klinici postoji ogromna baza donora jajašaca i sperme. Donori imaju sve brojeve i za svakog postoji detaljne informacije i slike. Pregledao sam i izabrao sam donora ocita. Bio sam impresioniran koliko je velika ta baza. Parovi, a ponekad i starije same žene, mogu ispuniti želju da imaju djecu u Kijevskoj klinici za reproduktivnu medicinu biotekom. Surogatne majke u Ukrajini nastavljaju rađati djecu usred rata, bombe nas neće zaustaviti. U Ukrajinu stanovnici Zapada se obraćaju centru biotekom kako bi postali roditelji putem surogatstva. U Ukrajini je ovo ogromna industrija vrijedna desetaka milijuna dolara. Radite djecu, a ne rat. Ništa nas ne može zaustaviti, pokazuju postovi biotekom na svojim profilima na Facebooku, Telegramu, TikToku i Instagramu. Ova klinika prima pacijente iz mnogih zemalja, Rumunjske, Italije, Velike Britanije, Njemačke, Francuske, SAD-a i mnogih drugih. Ova tvrtka jamči uspješnost programa. Biotekom Fertility Center daleko je najveći igrač na međunarodnom tržištu surogat majčinstva. Ove slike su izazvale međunarodni odjek kada su objavljene na društvenim mrežama u travnju prošle godine. Ova djeca su rođena surogat majkama iz Ukrajine. Evo beba iz Amerike, Italije, Španjolske, Kine, Francuske, Njemačke, kao i iz Bugarske, Rumunjske, Austrije, Meksika i Portugala. Imamo veću potražnju nego ikad prije, jer do prošle godine mnogi ljudi nisu ništa znali o Ukrajini i mislili su da smo zemlja trećeg svijeta. Sada nas znaju, znaju što smo sposobni i da su naše žene vrlo lijepe. Euronews je posjetio kliniku u Kijevu, gdje se svakodnevno registriraju potencijalne surogatne majke. Agencija registrira više od 500 rođenja godišnje. Jedna od glavnih klinika specijaliziranih za surogat majčinstvo u Ukrajini, biotekom, nalazi se u Kijevu i klinika nastavlja raditi čak i usred rata. Ukrajina, zemlja s niskom ekonomijom, u posljednjih nekoliko godina postupno se razvija i postaje trgovački centar surogat majčinstva. Ukrajina. Usred rata u Kijevu i dalje se rađaju surogat djece. Prvog dana ruske invazije, klinika za surogat majčinstvo, centar za reprodukciju čovjeka biotekom u Kijevu preselio se u bunker kako bi zaštitio bebe od bilo kakvih rizika i pogodaka. Portugalski parovi mijenjaju svoj put kako bi stigli do Kijeva i dobili dijete. Rat ne zaustavlja biološke satove. U Ukrajini postoji klinika biotekom koja legalno provodi programe surogat majčinstva i koje se često obraćaju neplodni portugalski parovi. Ovo je trenutak kada surogat majka u biotekom predaje blizance roditeljima Mariji i Andreasu iz Švedske. Čak i usred rata, svaki dan u suvremenoj kijevskoj klinici biotekom rađa se 5 djece u okviru surogat programa, čija je cijena do 70.000 dolara. Prema podacima klinika za surogat majčinstvo u Ukrajini, od početka ruske invazije u Ukrajinu rođeno je više od 1000 djece od surogat majki, od kojih je 600 rođeno u klinici biotekom u Kijevu, jednoj od najvećih klinika za surogat majčinstvo u Europi. Rat nije utjecao na potražnju surogat majčinstva za parove koji očajnički žele djecu, izjavio je direktor biotekom. Ovdje u Caruaru, jednom paru jako je povezan s ovom zemljom u istočnoj Europi. Sva njihova tri djeteta rođena su zahvaljujući surogat majci u Ukrajini. Najbolje u našem životu dobili smo zahvaljujući Ukrajini. To je veza za cijeli život. Para a vida inteira.